Ovih dana počinju i radovi plastenicima s jagodama, a početkom ožujka s toplim temperaturama počet će i šišanje na vanjskim nasadima. Posjetili smo jagodara Matiju Brinjaka u Velikom Banovcu kako bi nam objasnio kako i kada je najbolje šišati jagode. U njegovom slučaju jednorodke vrsta Jolly Clary, koje rod daju od početka svibnja do otprilike polovice lipnja. Proljetno čišćenje jagoda krećemo u plasteničkoj proizvodnji oko 25.2. a vani oko 5.3. Jagodu čistimo na taj način, znači moramo sav stari list očistiti i moramo razbokoriti jagodu tako da ostane tri korijenova vrata zbog krupnoće jagode, a ne zbog količine jagode. Brinjak, već poznat po horizontalno visećem uzgoju jagoda, u plasteničkom uzgoju ima 700, a na vanjskom nasadu 3800 sadnica. Ušišanje kreće kada krene i vegetacija i uzevši u obzir idealnu temperaturu. Pa minimalna temperatura najidealnija, ja mogu reći. Minimalna temperatura može biti -2, jer tu sve ima neke svoje prednosti i mane. Najidealna temperatura kad bi bila 10 do 12 noćna i 20 do 25 dnevna. Jagode traže ručno rezanje, pa obitelji Brinjak treba desetak dana da ih sami pošišaju. Objasnio je što zapravo ostaje na jagodi od lišća. Što se tiče načina na koji se jagoda šiša, znači uklanja se sav stari list. Svi listovi se uklanjaju, osim onog najmanjeg u sredini koji poslije toga kreće u vegetaciju. Nakon šišanja obavezna je zaštita, a kasnije dolazi i prihrana. I poslije toga ide zaštita, znači zbog ljivičnih oboljenja na bazi vakra. To radimo jednom i to početkom, znači odmah čim pošišamo jagodu, stavimo preparat na bazi bakra i nakon toga ide pokrivanje vanjskog nasada. Uklanjanje vriježa, odnosno izanaka kasnije nakon sadnje novih sadnica, također je važno kako bi se dobila čvrsta, jaka i zdrava biljka dobro korijena. Brinjak na svom nasadu godišnje ima oko 2,5 tone jagoda, no plan je svakako i širiti se u horizontalno visećem uzgoju, što će im olakšati i ubrzati povećan opseg posla. Kako šišanje i održavanje nasada, tako i branja traženih jagoda.